U Muzeju za umjetnost i obrt u Zagrebu, pred velikim brojem ljubitelja lijepih umjetnosti, likovnih kritičara, umjetnika i političara, predstavljen je novi ciklus slika Vatroslava Kuliša Herbarium Pictorium. Izložen je izbor iz novog ciklusa koji obuhvaća 60 radova u kombiniranoj tehnici akrilika, krede i uljnog pastela na platnu te nekoliko kolaža. Autor izložbe i predgovora u katalogu je povjesničar umjetnosti i likovni kritičar Miroslav Gašparović, ravnatelj Muzeja za umjetnost i obrt. Rođen u Vidošima, Vatroslav Kuliš je nakon završene škole primijenjene umjetnosti diplomirao slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu u klasi profesora Šime Perića. Nekoliko godina je radio u Leksikografskom zavodu Miroslav Krleža kao likovni urednik opće enciklopedije i Hrvatskog biografskog leksikona. U slikarstvo bavio se grafičkim dizajnom i scenografijom. Autor je niza scenografskih rješenja za glumačku družinu Histrion, kazalište Komedija, Zagrebačko kazalište Lutaka, Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu. Autor je više grafičkih mapa. Boravio je na studijskim putovanjima u Parizu, Minhenu, Njujorku, Melbourneu i drugim svjetskim metropolama umjetnosti. Radovi mu se nalaze u mnogim muzejima, galerijama i privatnim zbirkama kako u Hrvatskoj, tako i u inozemstvu. Dobitnik je nekoliko vrlo značajnih nagrada i priznanja, među kojima su odličje Red Danice Hrvatske slikom Marka Marulića 1997. Zatim državna nagrada Vladimir Nazor za 2000. godinu te godišnja nagrada Galerije Forum za 2003. godinu. Sudionik je Domovinskog rata, a obnašao je i dužnost predsjednika Hrvatskog društva likovnih umjetnika u dva mandata. Do sada je izlagao na preko 90 samostalnih i više od 100 skupnih izložaba u zemlji i inozemstvu. Živi i radi u Zagrebu. Iako Vatroslav Kuliš ostaje u okvirima svog prepoznatljivog stilskog izraza jasan, izravan i moderan, u novom ciklusu slika događaju se znakovite promjene u umjetniku onduktusu i u odnosu prema osnovnom gradbenom materijalu, tvari, odnosno boji, koja se sada emancipira i sudjeluje u gradnji slike bitno drugačije nego do sad. Budući da je Herbarium Pictorium prvenstveno rezultat stanja umjetnikova duha i ne zasniva se na određenom idejnom konceptu, kako zapaža likovni kritičar Miroslav Gašparović, sam naziv je zapravo tek asocijativni refleks na proces umjetničkog stvaranja. Autor Vatroslav Kuliš odabrao je naslov ovog ciklusa kao Herbarium Pictorium. Neki način promišljajući, pa mogu reći čak i post festom, ono što je nastalo u proteklih dvije godine, hoću reći, nije bilo prvo naslov pa onda djelo, nego obrnuto. Želeći sumirati sve ono što je nastalo u protekle dvije godine koliko je pripremao ovu izložbu. Zbog čega Herbarium Pictorium? Pictorium, naravno, slikarski herbar bi hrvatski to preveli. Ovdje je jedna zbirka, predstavljena zbirka Kuliševih slika, slikarskih promišljanja, slikarskih istraživanja i u tome je zapravo pravi način očitavanja tog samog naslova i relacije koje ove slike imaju sa tim naslovom. Slikarstvo Vatroslava Kuliša već se prilikom prvog susreta prepoznaje nedvojbeno suvremenim. Ono je uronjeno u svevremenost i izniklo je iz sadašnjeg trenutka. U njemu se odražavaju sve dvojbe i nedoumice suvremene umjetnosti, a istodobno je čvrsto ukorijenjeno u tradiciju slikarstva 20. stoljeća. Ovo dvojstvo stvara poticajnu energiju koja u Kuliševu slučaju rezultira snažnim slikarskim izrazom jasno definiranog identiteta.
Njegovo slikarstvo zapravo opisuje samog sebe, samo slikarstvo, ali isto tako ono što je i bitno u tome suvremeno je da propituje samog umjetnika. I propituje neke prosedeje i načine rada koje su zapravo imanentni samom slikarstvu. Ovo slikarstvo je bitno određujući faktor, jest jedan direktan odnos umjetnika naspram materije, naspram boje, gotovo, mogli bismo reći, na podsvjesnom nivou. I to je ono što zapravo karakterizira cijeli ovaj ciklus, da ta transmisija između ideje i materije je gotovo, znači nema više posrednika, nema nekog intelekta, koliko god je ciklus i stilski definiran, ali on je zapravo, ja bih rekao, definiran upravo na tom jednom podsvjesno subliminalnom nivou, gdje zapravo autor, umjetnik ide, dovodi to do same srži značenje naziva direktnog slikarstva. Slikarstvo Vatroslava Kuliša s jedne se strane zasniva na iskustvima američkog apstraktnog ekspresionizma i action paintinga, a s druge oslanja se na snažnu tradiciju hrvatske apstrakcije utemeljene na pejzažu. Kuliš prirodi ne prilazi tražeći neki konkretan motiv, već ju poima u njezinoj cjelovitosti kao živući vibrantan organizam, kao poticajnu, vječno promjenjivu poetsku potku koja djeluje u svojoj punini i snazi na sva umjetnikova osjetila da bi se pokretom stvaralačke ruke materializirala u boji i svjetlosti slike. Kuliševo slikarstvo se oslanja na tradiciju hrvatske apstrakcije koju možemo promatrati još od doba 30. godina Marijana de Tonija, kasnije ne znam, Otona Glihe, Frane Šimunovića, naravno Ede Murtića, koji su uvijek, gotovo bi se moglo reći, slikali u nekom odnosu sa prirodom. Pa tako i Kuliš zapravo slijedi i sintetizira te dvije linije, jednu znači globalnu, američkog ekspresionizma, action paintinga i tako dalje, u samom procesu slikanja, dok na tom idejnom nivou se zapravo održava u okviru te linije hrvatske apstrakcije koja je u neprestanom dosluhu i u ehu prirode. Vatroslav Kuliš ne samo da potvrđuje prepoznatljiv identitet svoga slikarstva, već je štoviše uspio ostvariti suvremen, osebujan i samosvojan stilski izraz. Svaka pojedinačna Kuliševa slika stilski je koherentna i zatvorena kompozicija koja, kada se promatra u cjelini njegova opusa, postaje dio veće cjeline, kao što je svaki cvijet, val ili odblesak sunca jedinstveni i različit, a opet tvori tek djelične sagledive freske prirodnog elementa. Taj zapravo dijalog koji Kuliš vodi s prirodom rezultirao je novim slikarskim izrazom, nabijenim primordijalnom energijom, izrazom koji nikad nije samo prikaz prirodnog elementa, već je ujedno i seizmograf umjetnikove ličnosti i duše. Povrtak vlastitom ishodištu, iskonskom slikarstvu, zaključit će svoj osvrt na ovaj novi ciklus slika Vatroslava Kuliša, povjesničar umjetnosti i likovni kritičar Miroslav Gašparović. Thank you.